U mjestu Bradina kod Konjice danas se obilježava 28 godina od stradanja srpskog stanovništva iz ovog mjesta. U 10 sati upriličena je liturgija koju je predvodio episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski Dimitrije. Nakon toga u 10 sati i 30 minuta održano je polaganje vijenaca i cvijeća na spomen ploči. Predlažem da poslušamo izjave nekih od mještana koji su danas ovdje bili. U Bradini je živjelo prije rata oko 1000 stanovnika. Bilo je oko 150 kuća i 35 stanova. 98% bili su Srbi, a ostalo jedan mali dio Hrvati i Bošnjaci, Muslimani. Armija je bila u stanu, imala komandu tu, pa su pregradni im jedan zid srušili. Nisam nikad dobila nadoknadu za to, sama sam svojim sredstvima to kupovala, ciglu i crijep i majstore i to je to. Ja ću samo još kratko dodati, danas se ovdje okupilo oko 100 ljudi, a kažu da organizatori kažu da je najčešće nešto veći broj njih, međutim da je pandemija koronavirusa uzrokovala nešto manji broj danas okupljenih ovdje. Toliko za ovo javljanje, studio.